Lijep pozdrav svima. Danas se bavimo interno generiranim sredstvima i zaduženjem u banci. Ovo su teme koje ćemo proći. Prvo pitanje je kako uopće poduzeća generiraju novac za daljnja ulaganja. Pa svako poduzeće posluje i ostvaruje prihode od prodaje i plaća određene troškove. I osim plaćanja određenih troškova koje ima, koji su vezani uz njegovo poslovanje, ulaže u imovinu, ulaže u obrtni kapital. To su sve promjene koje se događaju u računodobiti gubitka i bilanci i koje reflektiraju promjene koje su se događale u poduzeću tijekom godine. Te promjene predstavljaju upotrebe i izvore novčanih sredstava. Novčana sredstva, odnosno upotrebe i izvore novčanih sredstava koji se odvijaju u poduzeću, dijelimo na 3 različite kategorije. Prva kategorija su operativne aktivnosti u koje ulaze sve one promjene obrtnog kapitala koje imate u poduzeću, dakle priljevi i odljevi novčanih sredstava. Imamo investicijske aktivnosti koje se u pravilu reflektiraju na promjene koje su se dogodile u investicijskoj imovini, odnosno u onoj dugotrajnoj imovini. Dakle, primjeri su ispred vas. Tu su opet priljevi od prodaje postrojenja ili odljevi sredstva koje smo iskoristili za kupnju određenih postrojenja ili opreme. Poduzeća imaju financijske aktivnosti koje se događaju unutar životnog ciklusa poduzeća, pogotovo tijekom jedne godine, gdje sam ovdje namjerno stavila primjere za malo veća poduzeća, jer očekujemo od vas da ćete u relativno brzom periodu postati malo ipak veće poduzeće. Sve primjere za veća poduzeća uvijek možete svesti i na primjere za manja poduzeća. Dakle, u financijskim aktivnostima imamo promjene koje su se dogodile u dobivenim kreditima, imamo reotkupe dijelova vlasničkih udjela, imamo odljeve, dakle odljeve za reotkupe, odljeve za isplate dijela dobiti vlasnicima i sl. I to su sve aktivnosti koje se događaju unutar bilance i računa dobiti i gubitka. I te aktivnosti će se prikazivati u nečemu što se zove izvještaj o novčanom tijeku, što vam je prikazano na sljedećem slajdu. Dakle, kao što sam rekla, poduzeće će imati upotrebe i izvore sredstava i ti novčani tijekovi kreirat će u pravilu interno generirana sredstva. Dakle, poduzeća uvijek imaju 2 temeljna izvora gotovine. Mogu prikupiti novac od vanjskih investitora ili mogu sami generirati dio novca koji će biti utrošen za reinvestiranje u poduzeće, odnosno za povećavanje poslovne aktivnosti samog poduzeća. Dioničari, odnosno vlasnici poduzeća koji žele reinvestirati svoj dio novca u poduzeće, dakle dioničari, odnosno vlasnici poduzeća na kraju perioda imaju pravo na dio neto dobiti ili čak cijelu neto dobit, ukoliko žele da poduzeće dobro posluje u nadolazećim periodima i misle da postoje određene investicijske prilike u ekonomskom okruženju koje poduzeće bi apsolutno trebalo prihvatiti, tada vlasnici poduzeća, odnosno dioničari poduzeća, odlučuju taj novac ostaviti poduzeću kako bi poduzeće na taj novac zaradilo. Ono što ovdje isto treba napomenuti da kada govorimo o investiranju u poduzeće, govorimo o tim interno stvorenim sredstvima gdje moramo uzeti u obzir jedan poseban dio sredstava, jer kažemo da se reinvestira cijelo vrijeme gotovina u poduzeće, a da se gotovina koristi kako bi se moglo dodatno zaraditi na poslovanju poduzeća. Jedna je stavka, a ta stavka koja nije gotovina, ta stavka koja jako utječe na gotovinu je amortizacija, kao nenovčani izdatak, odnosno odljev sredstava, odnosno trošak. Amortizacija koja je uvećana za dobit predstavlja novčani tijek i interno generirane, odnosno stvorene fondove koji su kasnije
na raspolaganju vlasnicima, odnosno poduzeća, odnosno samom poduzeću kako bi investiralo u profitabilne projekte. Kada govorimo o sredstvima koje su namijenjena za reinvestiranje, u pravilu ćemo govoriti o strukturi kapitala. I promatrat ćemo strukturu kapitala kao nešto temeljem čega poduzeće raste. Dakle, poduzeće može naravno rasti temeljem svoje imovine koje ima na raspolaganju, ali jednako tako raste i temeljem duga koje potencijalno uzima sa tržišta kapitala ili onog vlasničkog kapitala koji se nalazi u poduzeću. Struktura kapitala nalazi se u pravilu u desnoj strani bilance, u dijelu kapitala i obveza. Na primjeru ispred vas nalazi se poduzeće koja ima čak 19,7% kredita u banci A, 14% kredita u banci B i čak 66% vlasničkog kapitala. Odnos između duga i dioničkog kapitala predstavlja strukturu kapitala. Na primjeru ispred vas također su dane i vrijednosti koje se nalaze u poduzeću, vrijednosti kapitala koje se nalaze u poduzeću. Kada se stave u postotne termine, prikazuju postotnu strukturu kapitala poduzeća. Dakle, kapital poduzeća, struktura kapitala poduzeća prikazuje odnos između dugoročnih sredstava, odnosno sredstava financiranja i vlasničkih sredstava. Ovdje sam spomenula kredite u banci kao jednu od opcija financiranja poduzeća. Dakle, poduzeća se vrlo često financiraju putem banaka i u tom segmentu pristupaju bankama kada nemaju dovoljno vlastitih sredstava. Dakle, kada poduzeće nije dovoljno generiralo keša i odlučilo je pozajmiti sredstva, platiti na njih određenu kamatu i investirati taj iznos novca u biznis. Kako pristupati generalno bankama? Dakle, svaki pristup poduzetnika prema banci zahtijevat će prikazivanje plana poslovanja, kako bi se banka s jedne strane isto mogla osigurati da daje novac zaista u prave svrhe. Naravno, banke temeljem Hrvatskog registra obveza po kreditima i svojim internim analizama mogu utvrditi jeste li vi onaj vjerovnik za njih koji će im platiti, odnosno vratiti tu pozajmicu na vrijeme. U kratkom roku banke nude poduzetničkim pothvatima tipične kreditne linije, odnosno kreditiranje za obrtna sredstva, ali poduzeća mogu uzimati, odnosno pozajmljivati od banke i na duži rok. Pozajmljivanje sredstava, primjerice u bankama, po kamatnim stopama koje su niže od one stope povrata koju možete ostvariti ukoliko taj pozajmljeni novac reinvestirate u poduzeće, odnosno iskoristite za investiciju u neki specifičan dio poslovnog pothvata koji će vam donijeti visok povrat, to se zove financijska poluga. U financijskoj poluzi dobro je vratiti se na onu strukturu kapitala. Rekli smo da u struktura kapitala je odnos duga i vlasničkog kapitala poduzeća. A financijska poluga govori o tome da ćete uzeti dodatno zaduženje, odnosno povećati dio duga kako biste reinvestirali u poduzeće. Ukoliko povećavate onaj dio duga, ispada da mijenjate strukturu kapitala poduzeća. Struktura kapitala poduzeća najčešće se mjeri nečime što se zove financijska, odnosno poslovna poluga. Imamo i jedan poseban omjer koji se zove odnos duga i kapitala. I u poduzetničkom sektoru i općenito financijskom sektoru taj odnos duga i kapitala manjim od 1, dakle, a dug u odnosu na vlasnička sredstva, odnos duga i kapitala koji je manji od 1 trebao bi se smatrati solidnim prema
standardima bilo koje industrije. Ukoliko poduzeća imaju jako veliku polugu, visoku polugu, što znači da su zadužena, osim što vjerojatno imaju ideju na koji način će plasirati ta dužnička sredstva u profitabilne projekte, jako su izložena tržišnim rizicima. Jedan od njih je financijski rizik, odnosno onaj rizik koji će proizlaziti za vlasnike poduzeća u formi potencijalne nenaplativosti i koji u najgoroj situaciji može dovesti do stečaja samog poduzeća ili reorganizacije poduzeća. Općenito visok stupanj poslovne poluge, odnosno financijske poluge, je dobar za poduzeće ukoliko poduzeće na vrijeme izvršava svoje obveze, ali jednako tako iz one matematičke strane omogućuje poduzećima da mnogo više zarade na svaku inkrementalnu prodaju. Dakle, poduzeća sa niskim stupnjem poslovne poluge koje imaju jako malo duga u vlasničkoj strukturi vjerojatno će lakše ostvarivati profite kada se suočavaju sa niskim stupnjem prihoda od prodaje. Financijsku polugu promatrati na način da poduzeća će uvijek imati tendenciju zaduživati se po stopama koje su manje od stope povrata koju zahtijevaju vlasnici na njihova sredstva. Naravno, i dalje, prvi i temeljni princip financiranja poslovnih pothvata je upravo kroz interno generirana sredstva. Idemo sada na jedan primjer, studiju slučaja financiranje kroz bankovne kredite i financijska poluga. Dakle, Sandra je vlasnica malog poduzeća koje se bavi izradom ukrasnih sjenila za svjetiljke i u poslu je već 10-ak godina i do sada je solidno poslovala. Ipak, posljednjih dana jednostavno ne može spavati jer joj je pala na pamet jedna nova ideja. Što ako bi počela raditi sjenila od posebne vrste neispravnog, netretiranog riženog papira? Razmišljala je o ovome danima, ali jednostavno se boji, kao i svi poduzetnici, ulaska u novu sferu poslovanja, pogotovo s obzirom na trenutno stanje na tržištu. Ipak, ove godine joj je bilo sve teže prodavati klasična sjenila koja je izrađivala, s obzirom na strahovito veliku konkurenciju, pogotovo od proizvođača poput IKEA i sličnih. I nakon što je detaljno istražila tu novu proizvodnju sjenila od nerafiniranog, neispravnog riženog papira, odlučila je nabaviti poseban rezač za takav papir, s obzirom da takav papir je dosta fragilan, i odlučila je čak dodanu vrijednost dati svojim kupcima, tako da će vodenim žigovima kreirati kombinacije posebnih grafika na tim sjenilima i to će predstavljati jedinstvene proizvode, unikate. I time će se Sandra istaknuti na tržištu. No, kada je pronašla tu novu opremu i vidjela kolika je njezina cijena, 13.000 eura koliko bi ju koštalo dodatno investiranje u biznis, u ovom trenutku joj baš i ne odgovara. Ali i dalje ne može prestati misliti o tome da zaista bi trebala nešto poduzeti, promijeniti svoje poslovanje i otišla je u banku. Banka joj je nakon dugo promišljanja odlučila odobriti pozajmicu od 13.000 eura i s time da će se zadužila uz kamatnu stopu od 5% gdje će u roku od 3 godine morati otplatiti taj zajam. I cijelo vrijeme si vrti u glavi, pa dobro, jel se to meni uopće isplatilo napraviti? Prva stvar koju je Sandra krivo napravila u ovom procesu je da prije nego što je donijela odluku o financiranju, otišla je u financiranje. Odnosno, Sandra je donijela investicijsku odluku. Investicijska odluka je glasila da će investirati u novi stroj za razvoj dodatnog ili reorganizaciju poslovanja.
trebala je slijediti financijska odluka, odnosno odluka o budžetiranju kapitala, gdje je Sandra trebala unaprijed vidjeti kolike potencijalne prihode od prodaje može očekivati i u konačnici kako će to implikaciju imati na njezine novčane tijekove i promjene, naravno, u bilanci koju će generirati. Temeljem toga Sandra je trebala izbudžetirati ovaj projekt na barem sljedećih 3 do 5 godina, s obzirom da je unaprijed mogla znati da se poduzetnicima odobravaju takve visine kredita na period od 3 godine. Sandra to nije napravila. Njezina kalkulacija je bila jednostavna. Ok, danas uzimam 13.000 eura, što znači da bih ja u nadolazećim periodima trebala i zaraditi 13.000 eura od prodaje sjenila. Svaka takva odluka, ovo je odluka o financijskoj poluzi, poluga koju uzimamo od strane banke, odnosno novac koji je Sandra uzela 13.000 eura i koji nju stoji na godišnjoj razini 5%, u pravilu, temeljem teorije financijske poluge, bi trebalo kreirati Sandrinom biznisu godišnji povrat od investicije u nova sjenila na minimalno 5% plus oportunitetni trošak kapitala. Sandra je jednako tako mogla zatvoriti poduzeće i otići na Bahame, ali tada Sandra više nije poduzetnica. Sandra je jednako tako mogla pokušati dalje nastaviti svoje poslovanje ili mogla je uzeti tu financijsku polugu i investirati u nešto potpuno drugo. Ali Sandra, investirajući novac koji je pozajmljen od strane banke u vlastito poslovanje, odnosno razvoj vlastitog poslovanja, generira nešto što se zove financijska poluga. Sandra to možda gleda na ovaj način. Ako je trošak opreme 13.000 eura, 3 godine je otplata anuiteta, kamatna stopa godišnja je 5%, to znači da mjesečno će Sandra temeljem vremenske vrijednosti novca i izračuna anuiteta otplaćivati oko 390 eura. To znači da bi Sandra minimalno trebala zaraditi na mjesečnoj razini 380 eura. Ali taj iznos ne pokriva oportunitetni trošak kapitala, odnosno čak niti iznos potencijalne inflacije na Sandrina temeljna sredstva. Što znači da Sandra u ovom trenutku nije mnogo pogriješila, ona je napravila mikrokalkulaciju i rekla koliko minimalno bi trebala zarađivati da bi bila u nekakvoj razini točke pokrića. Ali Sandra nije napravila prvi temeljni princip. Izbudžetirala svoj kapital, napravila budžet za novi dio poslovnog pothvata i temeljem toga tek odlučila uzeti financiranje od strane banke. Dakle, budite oprezni u tom dijelu. Svaki puta kada ćete mijenjati strukturu kapitala, morate pažljivo odvagnuti i izračunati temeljem temeljnih financijskih kriterija isplativosti je li promjena strukture kapitala u vašem poduzeću nešto čemu težite i je li to ono što će donijeti dodanu vrijednost poduzeću. Hvala vam za današnje predavanje. Vidimo se sljedeći puta.